Prema posljednjim prognozama i komentarima, napose oporbenih stranaka, novu bi izvršnu vlast u Hercegovačko-neretvanskoj županiji trebala činiti koalicija HDZ-BiH, SDA, SDP. SDP neće tu napraviti nikakvu promjenu. Mislim da će naštetiti sami sebi, jer će iznevjeriti svoje članstvo, iznevjeriti će svoje glasače koji su glasali za njih smatrajući im nečim drugačijim. Pokazalo se na kraju, ako urade ovo, ne razlikuju puno od SDA, da im je, kao što sam rekao, suštinski cilj bio uhljebljavanje i fotelje. Iz HDZ-a i SDA su za BHRT potvrdili da izjave ne žele davati prije konačnog dogovora i stavljanja pečata na papir. Imena mandatara čija su se pojavila u pojedinim medijima ne žele ni komentirati. Ne sudjelujemo u razgovorima i vrlo jasna je ovdje ambicija prvenstveno HDZ-a Bosne i Hercegovine da suvereno, usprkos i deklaracijama i dogovorima i odnosu u Županijskoj skupštini 16 Hrvata, ne bude HDZ 90 dio vlasti, očito su im bliži SDA i SDP. Ja im želim svu sreću u njihovom radu, ako to bude tako realizirano, bit ćemo biti jedna vrlo konstruktivna oporba u interesu svih žitelja naše županije. Ipak, u jednom su suglasni vlast, oporba i analitičari. Vlada će biti formirana, vjerojatno, veoma brzo. Ako ne sljedećeg tjedna, onda do kraja godine najvjerojatnije. Mislim da su nekakve okolnosti i nekakvi pritisci i od međunarodne zajednice takvi da se to mora privoditi kraju. Ukoliko se SDP i SDA dogovore, moram ovako reći, oko fotelja, ukoliko se zadovolje svi apetiti, ja mislim da ćemo mi tu vladu dobiti vrlo brzo. Ono što je vrlo izvjesno jeste zapravo da su problem fotelje, privilegije, i kako se čini, dakle, toj tender koaliciji HDZ-a i SDA će se priključiti umješač SDP BiH i valjda će uspjeti uspješno sastaviti novu vladu, i to je puno bolje nego što imamo sada. U protekloj godini, koliko je prošlo od izbora, žitelji najjužnije županije u našoj zemlji naslušali su se brojnih rokova i najava bez pokrića o formiranju izvršne vlasti. O nagomilanim problemima nitko ne troši riječi. Štrajkovi se najavljuju, kao i poskupljenja, a vlade još ni na vidiku.